Poštovani gledatelji mreže TV Split, dobar vam dan. Počinje još jedna emisija Konsenzus. Danas smo u gradu Solinu. Moj gost je gradonačelnik gospodin Dalibor Ninčević. Dobar dan, gospodine Ninčević. Dobar dan i pozdravljam sve gledatelje. Evo na početku, možete se podičiti da ste gradonačelnik najmlađeg grada u Hrvatskoj. Dobili ste status grada, većina stanovništva Solina su mladi ljudi, od oko 30.000, čini mi se, više od 7.000 da je mlađe od 18 godina. Pa da, evo, ponosan sam na tu činjenicu, ne ovu godinu, nego unatrag 6-7 godina već grad Solin je i po službenim statistikama najmlađi, jedan od najmlađih gradova u Republici Hrvatskoj. I to je zapravo ono što mene kao gradonačelnika iznimno veseli u ovoj, možemo reći tako, tmurnoj atmosferi, demografskoj atmosferi i situaciji koja je danas prevladava u Hrvatskoj. Naravno da to s jedne strane predstavlja i itekako zadovoljstvo, a s druge strane pak i veliku obvezu meni kao gradonačelniku i cijeloj gradskoj upravi. Imamo status prijatelja djece, status prijatelja obitelji i evo mogu reći prema nekim preliminarnim već sada pokazateljima, crkvenim pokazateljima, jer evo prikupimo podatke i od naših župnika i ove godine, odnosno protekle godine 2018. godine, očekujemo također da je bio pozitivan prirodni prirast u gradu Solinu. Prosjek starosti naših stanovnika, sugrađana je nekih 35 godina. To je najljepše godine. Najljepše godine, najproduktivnije godine u svakom pogledu i kao što sam rekao, iznimno me čini ponosnim ta činjenica, a i obvezuje s druge strane da i ja kao gradonačelnik i kao odgovorna gradska uprava još više ulažemo u život, u sadržaj, prije svega javni sadržaj u našem gradu, kako bi evo naši stanovnici, poglavito djeca, mladi, mlade obitelji, imali što više mogućnosti za jedan ugodan i lagodan život u našem gradu. U čemu je zapravo recept? Što je razlika između Solina i nekih drugih gradova u Hrvatskoj? Pa rekao bih da postoji više razloga. Znači, moramo uzeti u obzir uvijek i te objektivne okolnosti koje su se dogodile poglavito prije nekih 15 godina, a to je što je blizina grada Solina, jednom centru aglomeracije gradu Splitu i nešto su bili povoljni cijena kvadrata na području grada Solina, tako da i vjerovatno jedan od motiva da se veliki dio mladih obitelji preseli iz Splita u Solin je i to. Mislite da je to bio? To je jedan od razloga, sasvim sigurno, međutim, jeftiniji stanovi su bili u nekim drugim jedinicama lokalne samouprave. Pa se nije dogodio tako, takav u okruženju Splita. Uglavnom, vjerujem da, evo, da je jedan od razloga, sasvim sigurno, evo, i te pronatalitetne mjere i ulaganje i u mlade i u obitelji koje grad Solin već kontinuirano radi u posljednjih 15-20 godina i to naši sugrađani itekako dobro prepoznaju. Naravno, trudimo se što više ulagati u to, ulagati u društvene javne sadržaje, kako grad Solin ne bi bio samo spavaonica ljudima koji rade u Splitu i nekim drugim mjestima, nego kako bi imali sve uvjete, da tako kažem, da zadovolju svoje potrebe upravo u našem gradu. Koliki vam je ovogodišnji proračun? Što ste planirali u njemu za poduzetništvo? Znam da vam je to forte, malo i srednje poduzetništvo i gospodarstvo uopće. Pa što se tiče proračuna, on je ove godine recimo znatno veći u odnosu na prethodnu godinu iz razloga što evo, imamo dosta projekata koje smo prijavili i koje planiramo isfinancirati iz drugih izvora, prije svega iz sredstava europskih fondova kao i sredstava ministarstava, županije itd. Mi svake godine nastojimo stvarati nove mjere, da tako kažem, a jedna od stvari za koju sam posebno ponosan je to što smo unatrag dvije godine, 2017. godine, krenuli sa jednim sveobuhvatnijim, jednim sadržajnijim programom razvoja poticanja poduzetništva na području našeg grada, gdje sam rekao idemo, zapravo ono što naši poduzetnici odvajaju u proračun grada Solina, idemo pokušati bar dijelom vratiti za te iste poduzetnike, za mlade poduzetnike, za sve one koji tek namjeravaju zakoračiti u poduzetničke vode. A čemu se konkretno radi? Konkretno se radi u tome, najprije ću reći podatak da smo u protekle dvije godine, to su ovako, mogu slobodno reći poznatni podaci, odobrili oko 220 različitih poticaja za više od 120 korisnika, odnosno poduzetnika s područja našeg grada. Koliko ih uopće imate? A imamo ogroman broj, znam po tome jer pored ovoga što radimo, svake evo i protekle godine, nekako koncem godine pokušavamo pozvati jednim otvorenim pozivom sve poduzetnike s područja grada, napravimo jedno zajedničko druženje, evo i na taj način i ja kao gradonačelnik. I svaki put vam treba veća sala, pretpostavljam. Treba veća sala, a zapravo intencija tog druženja
koje smo nazvali poduzetnička sinergija, jer doista smatram da je potrebna jedna sinergija i nas kao lokalne uprave i poduzetnika, ali i državnih institucija, kako bi se to poduzetništvo razvijalo u još boljem smislu, kako bi sve one svoje potrebe koje imaju ostvarili što brže i što lakše. Više vrsta mjera koje smo primjenjivali svih ovih godina, od poticanja samozapošljavanja do poticanja osnivanja novih tvrtki, mladih poduzetnika, subvencioniranja doprinosa za poduzetnike, subvencioniranje obrta za osobe starije od 45 godina, žena poduzetnica i tako dalje. Tako da smo evo ove godine po prvi puta na predstavljanju odlučili smo se za još jedan program, a to je program poticanja u poljoprivredi. Jer je sve više i OPG-ova i firmi koje se bavaju poljoprivredom na području našeg grada, kako bi na taj način pomogli i njima da lakše iskorače, da tako kažem, u te poduzetničke vode. S druge pak strane, ovo što sam rekao, postoji čitav niz mjera, bilo pronatalitetnih mjera, da tako kažem, koje nastojimo iz godine u godinu dorađivati, od poklona na novorođenom djetetu do dvije mjere koje smo uveli prije dvije godine isto tako, a recimo svaka obitelj sa četvoro i više djece ima stalnu mjesečnu potporu iz proračuna grada Solina. U kojem iznosu? U iznosu od 700 kuna. Ne mogu sada reći da je to neki veliki iznos, ali rekao bi da svakoj obitelji u tako brojnim obiteljima za takav za kućni proračun itekako dobro dođe. Isto tako imamo mjeru gdje subvencioniramo porodini dopust od godine do treće godine života za svake obitelj koji ima troje i više djece. Imamo više od 115 takvih korisnika. Tako kad zbrojimo sve te kumulativne mjere, onda u nekih desetak godina od poklona urođenom djetetu i sve ovo, znači jedna obitelj može dobiti više od 110.000 kuna, što nije malo, što nije zanemarivo, ali ja uvijek kažem, i to i ovom prilikom želim istaknuti, sve je to dobro što mi radimo i sve to je jedna, rekao bih, nadogradnja jednoj široj priči kako bi zapravo mladi i ostali u Solini, i ostali u Hrvatskoj, ali za jedan kvalitetan život i za ono da mladi i mlade obitelji ostaju u Solini i u Hrvatskoj, potreban je prije svega jedan siguran posao i riješeno stambeno pitanje. Evo, to je ono što smatram da je jedna bitna pretpostavka i baza za jedan uspješan život i zapravo da nam se dogodi da doista kao država izognemo i društvo. Imate jednu zgodnu mjeru, subvencionirate produžetak boravka djece u vrtićima. Da, to je jedna, ne samo mjera, to je jedan, evo, ponosan sam i na to i na sve oni koji su sudjelovali u pripremi tog projekta, to je projekt produženog boravka djece u vrtićima. Naime, mi smo dobili preko Ministarstva demografije odobren je projekt, taj projekt vrijednosti 13,5 miliona kuna koji će se provoditi u dvije godine. S jedne strane dobili smo veliku stvar jer zaposleni roditelji dobili su mogućnost da dijete u vrtiću bude ne do 3 ili 4 sata, nego da bude do 5 i 6 sati popodne, tako da roditelji ne misle kako skupiti dijete kad se vraćaju iz posla. A s druge pa strane zaposlili smo 50 novih ljudi, uglavnom odgajatelja, stručnih suradnika, i rekao bih da je ta korist više struka. Znači, projekt će se provoditi dvije godine u dječjem vrtiću Cvrčak. Obuhvaćeno je više od 400 djece sa tim projektom i imamo samo, evo, riječi hvale i roditelja i svih onih zapravo korisnika dječjeg vrtića, a nama to daje poticaj da sa takvim programom i sa takvim mjerama nastavimo i dalje, i ja čvrsto vjerujem da nakon završetka tog projekta od dvije godine da će se on nastaviti dalje, da će ministarstvo nastaviti dalje financirati taj projekt i slične projekte, jer oni doista puno znače roditeljima, korisnicima, poglavito zaposlenim roditeljima. Spomenuli ste sredstva Europske unije da ih koristite, da imate kvalitetne programe i projekte. Pretpostavljam da imate i mladu ekipu kvalificiranih ljudi koji vam to rade. Primjer u Splitu je, svi se žale na administraciju. Moram priznati da nikad nisam čula za taj problem u Solinu. Pa evo, znate kako bih ja to odgovorio, nemamo puno primjedbi, međutim ja kao gradonačelnik, mi koji ovdje radimo, uvijek tražimo više i od sebe i od svih djelatnika, pa možda vidimo neke stvari koje mogu bolje i brže funkcionirati, ali doista imamo jednu, rekao bih, u svim odjelima dobru ekipiranost. Unatrag pola godine, upravo dajući još više na važnosti i na značaju europskim fondovima gospodarstvu, izdvojili smo kao poseban jedan odjel za europske fondove gospodarstvo i zaštitu okoliša, gdje je uglavnom sastavljeno od mladih, stručnih, kompetentnih ljudi, tako da u ovom trenutku imamo
u provedbi više od 60 milijuna kuna europskih projekata, jer za pojedine projekte nije važno samo napraviti dobru prijavu i da projekt bude odobren, i rekao bih da je još važnije i itekako zahtjevno provoditi taj projekt, jer sva ta sredstva koja bivaju odobrena, koja su odobrena, njih treba kvalitetno pravdati i upotrijebiti i pravdati, da ne bude nekih nepredviđenih, neopravdanih troškova. Evo, mi za sada nismo imali, ali evo, vjerujem da ćemo nastaviti dalje pratiti te natječaje, te javne pozive, da ćemo dalje sudjelovati u njima kako bi s jedne strane rasteretili gradski proračun, a što više projekata i programa mogli financirati iz drugih izvora. Imamo tu jednu otegotnu okolnost, što nažalost na jedan dio projekata, zbog toga što smo šesta kategorija razvijenosti kao grad, ne možemo participirati, odnosno ne možemo se prijavljivati, a evo, borimo se što sredstvima grada, što uz pomoć županije, ministarstava, koliko je moguće, da brojne projekte pripremimo, realiziramo, a uvijek u korist, evo, naših sugrađana, odnosno poglavito mladih i mladih obitelji. Volimo se pohvaliti da živimo u najljepšoj županiji u Hrvatskoj. Na sreću, turizam nam je krenuo. Vi ste tu blizu Splita, a na jednoj ste idealnoj poziciji, blizu mora, blizu brda, sve da. Kako ide turizam? Što radite u tom planu? Što se tiče turizma u gradu Solinu, mi doista proteklih godina, što se tiče postotka dolaska bilo domaćih, još više stranih gostiju, doživljavamo jednu ekspanziju u smislu, evo, protekle godine imali smo više od 40% povećanja. Ali imate i prekrasne povijesne znamenitosti koje bi trebalo bolje. Da, upravo to sam želio reći, međutim, koliko god to bilo dobro i ti pomaci su vidljivi, još uvijek to nije iskorišteno onako kako bi trebalo. Znači, s obzirom da imamo lokalitete kakvih malo tko ima, od Salone do drugih starohrvatskih lokaliteta, Krunidbene bazilike, Gospina otoka, Rižinica i tako dalje, nije još uvijek iskorišteno u tom turističkom smislu kako bi trebalo biti. Evo, upravo sada je u provedbi jedan projekt, integralni projekt Salona, gdje vjerujemo da će se stvoriti jedne dobre pretpostavke kako bi Salona prije svega i dalje bilo jedno mjesto iznimno važne kulturne baštine, možda je najznačajnije antički lokalitet u Hrvatskoj, a s druge strane kako bi se stvorile pretpostavke da još više ti brojni turisti koji dolaze u Split i u druge prijateljne mjesta, da se poveže i da dolaze u grad Solin. Kakva je cestovna povezanost? Svi imamo popriličnih problema, pogotovo ljeti. Pa evo, čujte, šta da kažem, evo, mogu samo ponoviti ono što sam govorio i prije što se tiče grada Solina, pa rekao bih i grada Splita i ove aglomeracije, promete aglomeracije splitske, godinama je ona bila zapostavljena, za razliku od drugih većih gradova, i Zagreba, i Rijeke, i Zadra, i Osijeka i tako dalje, godinama se ništa nije ulagalo. Evo, vjerujem da određeni pomaci postoje i da, koliko znam sada, a je u postupku je projektiranje ovog raskrižja širina kao jednog od najznačajnijih raskrižja u cijeloj Hrvatskoj, čini mi se drugog po broju automobila dnevno koje prolazi. Isto tako rotor na ovdje mravinački rotor koji bi se isto tako trebao uskoro početi projektirati i rampe na ulazu u Split, i vjerujem da će u konačnici, evo, realizacijom tih projekata ta prometna povezanost ili protočnost, da tako kažem, biti kudi kamo bolja, ne samo za Solin, nego prije svega za grad Split. Ali kada ste me sada pitali ovdje, ovo moram reći radi svojih sugrađana, jer ja sam prije svega digao tu glas protiv toga kada je rađen ovaj nadvožnjak koji je sada napravljen. Nedavno je pušten u promet. Pušten je u promet. Nažalost, prilikom projektiranja nisu bile obuhvaćene ove pristupne ceste, odnosno rampe prema naseljima priko vode Mravince i Kućine, solinskim naseljima, kao i rampa, odnosno odvojak iz pravca Tomija prema gradu Splitu. Evo, na inzistiranje grada, početkom prošle godine potpisan je sporazum sa Hrvatskim cestama gdje se oni obvezuju da će naknadno isprojektirati te rampe. Izabran je projektant, trenutno su u fazu projektiranja i to više ne može nitko vratiti natrag. Volio bi da je to bilo prije, ali nije, ali evo, mogu umiriti sugrađane da će ti odvojci biti napravljeni, doduše ne u sklopu odmah kad je rađen nadvožnjak, ali bit će napravljeni kako su postojali prije, jer ne možemo dozvoliti da jedan veći dio grada bude odvojen iz pravca Splita, odnosno da dolazi sa tog rotora koji je dosta zahtjevan, dosta nepristupačan.
Pa dobro, ako se pogriješilo u prošlosti, valjda se ne mora u ne budućnosti. Mora u budućnosti. S obzirom na broj mladih, je li broj osnovnih škola zadovoljava potrebe stanovništva? I što je sa srednjom školom? Znam da vam je potrebna srednja škola. Pa čujte, vi ste postavili jedno pitanje, mislim da nema grada u Hrvatskoj sasvim sigurno, da je u proteklih 10 godina otvorio 2 nove osnovne škole i evo, mogu izraziti zadovoljstvo s tom činjenicom, međutim, već sada na neki način vapi za još jednom osnovnom školom, jer rasteretili smo u dobroj mjeri, međutim, još uvijek osnovna škola Kraljica Jelene, s obzirom da je to najveće naselje priko vode, radi u 3 smjene i u prostornom planu predvidit ćemo izgradnju još jedne osnovne škole. Isto tako, potreba je već odavno da Solin razmišlja o srednjoj školi, da li će ona biti strukovna i gimnazija i tako dalje. Napravit ćemo jednu dobru analizu i u prostornom planu također predvidjeti lokaciju za pripremu, odnosno za izgradnju srednje škole, što je itekako potrebno gradu Solinu kao gradu, kao mladom gradu, kao gradu gdje postoji ogroman broj osnovnoškolaca i srednjoškolaca, kako bi stvorili što bolje pretpostavke da jedan dio naših mladih sugrađana može upisati srednju školu upravo u našem gradu. A kad bi se to možda moglo realizirati? Pa mislim da, kao što sam rekao, treba stvoriti najprije pretpostavke što se tiče prostorno-planske dokumentacije, odrediti lokaciju, napraviti sve pripremne radnje, pa mislim da je to realnost nekih 4-5-6 godina, da ne možemo prije toga razmišljati o tome. Pribojavate li se možda da će se cijena kvadrata u Solinu povećati? Pa ona se povećala već sada, naravno da ona nije kao što je bila ni lani, ni prije 3 godine, ni prije 10 godina, ona je sada kudi kamo veća, još uvijek je naravno ona manja nego recimo u Splitu, ali cijena kvadrata raste jer je, kao što sam rekao, grad Solin je sve više primamljiv, da tako kažem, za življenje, tako da i te obitelji koje sada dolaze nije im primarno i nije samo primarno, da tako kažem, da je nešto jeftiniji stan, nego gledaju ukupnu kvalitetu života na području našeg grada. Kad smo govorili o turizmu, što je sa privatnim iznajmljivačima? Znate da se u Splitu dogodio taj bum apartmanizacije, što je jednu ruku dobro, međutim to nosi i brojne probleme. Pa što se tiče privatnih iznajmljivača... Koliko znam, niste povećavali paušal, Mi smo, iako je bila zakonska mogućnost čak do 1.500 kuna dignuti taj paušal za iznajmljivače, da taj paušal nije, ali nismo to napravili. Zadržali smo ga na istoj razini, to je 255 kuna po krevetu, osim naselja Blaca gdje smo ostavili 150 kuna. Broj iznajmljivača iz godine u godinu u Solinu isto tako sve veći. Tako da u nekih 60-a prije 2016. Lani smo imali, ne znam, 2017. oko 116, a već 2018. preko 200 privatnih iznajmljivača. Naravno, i oni sve više prepoznaju potrebu i mogućnost da se bave s tom vrstom djelatnosti, a mi kao grad pokušavamo upravo i kroz osiguranje i ovog paušalnog iznosa i još nekih drugih pretpostavki da im stvorimo što više mogućnosti da se tom djelatnosti mogu baviti. U kojoj gospodarskoj branši vidite najveći prosperitet za 10 godina? Sasvim sigurno jedna od onih gdje vidim, to je turizam. Definitivno turizam, kulturni turizam. Samo da nam se turizam ne dogodi, nego da ga stvarno radimo. Da ga stvarno stvaramo, jer mislim da postoje sve pretpostavke upravo o onom što sam govorio malo prije, da se on bude jedan tranzicijski centar, tako bih rekao, gdje će brojni turisti koji dolazi u Split i Trogir i Kaštela i Omiš imati potrebu doći u Solin, imati potrebu razgledati lokalitete na području grada Solina, ostati tu nekoliko dana i naravno na taj način stvoriti jednu novu vrijednost na području našeg grada. I naravno stvarajući pretpostavke upravo i kroz ovo poticanje koje mi stimuliramo da što više bude recimo proizvodnih djelatnosti na području grada Solina. Sve su one dobro došle, ali mislim da su proizvodne djelatnosti one zapravo koje vezuju i dodatna radna mjesta i stvaraju novu vrijednost. S čime niste zadovoljni u vašem gradu? Pa... Ili nešto sporo ide što bi... Pa evo recimo ja pokušavam uvijek biti realan. Nisam zadovoljan ponekad i kao gradonačelnik sa svojim reakcijama i službi i uvijek od njih to tražim, a tu su naši sugrađani najosjetljiviji. To su male stvari. Koji život čine, znači neki veliki projekti kao što je, evo kao što sam nabrojao neko od ovih ili dva vrtića koje ćemo sad uskoro početi raditi, ili uređenje izvorišta Jadra, isto jedan ogroman projekt financiran europskim sredstvima od 23 milijuna kuna koji će se prva faza sada početi raditi. Međutim, ako je neka rupa na cesti, ako izgradi,
prigornika sijalica, javne rasvjete, ako je neka klupa polomljena ili koža smeće je, stoji da nije prazan i tako dalje, ljudi su na to najosjetljiviji. I zato evo inzistiram, mislim da tu ponekad možemo brže reagirati i to je upravo što stavljam forte na svaki kolegi u ponedjeljak, upravo da reagiramo prema tim stvarima, malim stvarima što ljudima znači itekako puno. Znači, tražit ću inzistirati kako sebe, tako i od svojih djelatnika, svojih suradnika, da brže reagiramo na one stvari kojima ljudima itekako, što ste vi rekli, život znače, u smislu da brže pokrpamo rupu, da brže reagiramo u nekim stvarima koje su, nisu toliko skupe, niti zahtjevne financijski, samo iziskuju malo više truda, energije, malo brže ekspeditivnost i brzine u djelovanju. Utorkom vaša gradska uprava radi popodne, primate li vi svoje sugrađane? Pa čujte, evo i tu smo, mislim da ne znam da li postoji u Hrvatskoj još neki mora grad ili općina, mislim čula. Da ne. Evo ja sam rekao sebi i to je bilo jedna stvari kad sam dolazio za gradonačelnika, što sam obećao da ćemo pokušati jedan dan u tjednu odvojiti da radimo u popodnevnim satima. Znači svaki utorak u tjednu gradska uprava radi od 11 do 19 sati i moram priznati da se pokazalo itekako dobro i kvalitetno, jer je intencija bila upravo pružiti mogućnost našim sugrađanima koji rade kroz jutro, koji ne mogu doći u gradsku upravu i zadovoljiti neke svoje potrebe ili bilo kakva pitanja, pa čak i neka plaćanja, da mogu doći u popodnevnim satima. Znači sve više je stranaka, naši sugrađani koji dolaze popodne, utorkom popodne, a da budem iskreni, nama u gradskoj upravi je to utorak popodne prilika da malo u jednoj mirnijoj atmosferi možemo sagledavati određene probleme, odrađivati mini kolegije, odrađivati neke projekte, programe koje taj tjedan imamo pred sobom. Evo, zato kažem, evo, stvarno se kao jedan dobar potez pokazalo ovaj rad popodnevnim satima, volio bih, ali malo je to drugačije kod ovih centralnih institucija, možda i da je porezna uprava koja je u prizemlju grada mogla raditi taj dan popodne, ali pokušat ćemo još razgovarati sa Ministarstvom financija, tako da možda dio ljudi koji bi došli da mogu obaviti i tu potrebu. Jeste zadovoljni suradnjom sa ministarstvima? Pa moram priznati da jesam. Često putujem naravno kao gradonačelnik u Zagreb i ovo iskustvo koje ja imam u ove dvije godine obnašajući ovu dužnost gradonačelnika je tako da ako nešto tražimo i ako nešto idemo prema ministarstvima, to će se i ostvariti. Međutim, ministarstva traže da se papirologija pripremi kako treba i zato je važno i sebe i odnosno svoje suradnike ponekad uhvatimo, ako možda evo nešto je zapeno, nešto nije, onda možda vidimo da smo i mi možda pogriješili pa nismo dostavili sve ono što je bilo traženo. Imamo izvanredno iskustvo u suradnji i sa Ministarstvom državne imovine, sada u povratu određenih nekretnina na području grada Solina, odnosno dodjeli gradu, sa Ministarstvom zaštite okoliša. Evo, odobrile su nam donesene odluke o sanaciji Kosice u Vranjici kao zadnje faze, žarišne faze sanacije od azbesta. I sa brojnim drugim ministarstvima gdje se obratim, moram priznati da stvarno djeluju i da imaju razumijevanja za potrebe lokalne zajednice, a posebno osjećam taj senzibilitet prema gradu Solinu kao jednom od mlađih, kao najmlađih gradova u Republici Hrvatskoj. Gospodine Ninčević, sad ste gradonačelnik, bili ste dogradonačelnik ili zamjenik gradonačelnika, dugo ste u politici, dugo ste u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, percepcija o političarima u Hrvatskoj nije baš najljepša, najuspješnija. Što vas drži na ovom mjestu? Pa, evo, dobro ste sve rekli, doista sam dugo, na 12 godina sam bio zamjenik gradonačelnika, 11 i nešto, evo sad druga godina kao gradonačelnik, odnosno jedna godina i kao vršitelj dužnosti gradonačelnika i ono što mogu primijetiti da svaka godina nosi nešto novo, nosi još više odgovornosti za ove časnu dužnost koja se obnaša, da još više treba davati sebe u interesu građana. Gdje naši političari griješe? Imate stvarno dugogodišnje iskustvo, kompetentni ste to reći. A mislim da svako od nas ponekad možda najviše griješi u tome što ne dajemo ili pokušavamo, ne mogu reći, nije to laganje. Ono što ljudi žele iskrene informacije. Ja sam to primijetio. Znači, ovo kad sam pričao malo prije, ako se nešto kaže, napravit ćemo, ne znam, za 15 mjesec dana nešto ćemo pokrepati, možda postoje objektivni razlozi, međutim, ako se to ne napravi ili prođe puno vremena od toga, mislim da su ljudi tu najosjetljiviji.
A i ono što mogu isto tako potvrditi za ljude, sugrađani, jer većina ljudi koji dolazi u gradsku upravu ne dolaze tu iz nekog svog hira, zato što im se prohtjeva. Većina njih dolazi iz potrebe. I zato je, osim rješavanja njihovog problema, isto tako važno da ih se kao ljude sasluša. Pa čak i onda kad im se ne može izaći u susret. Važno ih je da osjetu tu, rekao bih, jedno razumijevanje za njihove potrebe, da im se reče iskreno onako kako je i vjerujte mi, oni to cijene najviše. Čak i onda kažem kad im se neke stvari ne mogu riješiti ili ne mogu riješiti onako kako su oni zamislili. Može nekako poštenje, ljudskost najbitnija? Pa malo poštenje, malo ljudskosti, iako kažem koliko god bili, kad se nalazite na određenoj poziciji, naravno da svako od ljudi, svako od građana ima neka svoja očekivanja, ne možete se uvijek svakome sviđati i to je tako jasno. Pa i ne jasno. Treba se svakome sviđati. I ne bi bilo dobro da je to tako, ali ono što ja nastavim, što nastavimo u gradskoj upravi, doista da budemo otvoreni prema građanima, otvoreni za njihove probleme, za razgovor s njima i da pokušamo biti maksimalno objektivni u svemu tom. Mislim da je to ono što je ljudima najpotrebnije. Percepcija o političarima je takva da, pa i rekao bih i o svima onima koji su zaposleni i u javnim službama, pa i tako i u lokalnoj zajednici. Da, sve češće upotrebljamo riječ uhljeb. Da su to većinom uhljebi, a evo ja mogu stvarno garantirati da je velika većina tih ljudi svoj posao doista obavlja časno, pošteno, najbolje što može. Naravno da je među djelatnicima uvijek postoje razlike, da ima oni koji malo odgovornije, savjesnije shvaćaju svoj posao, a na nama kao čelnicima lokalne zajednice i općenito čelnicima određenih institucija je to da pokušamo dati takve zadatke i dati takvo okruženje da se ti poslovi, najprije postoje uvjeti za obavljanje poslova i da doista imaju jedan korektan, otvoren i transparentan način prema korisnicima, u ovom slučaju prema našim građanima. Jeste se ikad pokajali što ste u politici? Pa ne mogu reći da sam se pokajao. Prije svega i ovu dužnost koju sada obnašam shvaćam kao način kako pokušati, ne mogu reći koliko će to do kraja biti, ali kako pokušati napraviti nešto dobro za svoj grad, za svoje sugrađane. Biću najsretniji kad nakon ovog mandata ili kad završi, da se mogu okrenuti iza sebe i reći evo nešto dobro je ostalo iza mene, nešto korisno za svoje sugrađane, nešto što je na korist svih i da mi evo ne može neko zamjeriti da sam možda mogao nešto napraviti, ali da sam propustio. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama na razgovoru. Poštovani gledatelji, bio je ovo Konsenzus iz grada Solina. Novi susret zakazujem vam za 7 dana. Osjećajte se dobro uz mrežu TV Sport.